Rajka Bunjevac, predsjednica Hrvatske komore arhitekata, i danas ću prezentirati zapravo dokument pravilnik o standardu usluga arhitekata u području gradnje. Znači, to je dokument koji mi smo sada upravo završili javnu raspravu i zamjenjujemo dokument koji je već bio na snazi 10 godina. Hrvatski arhitekti više nisu samo hrvatski arhitekti, oni ulaskom u Europsku uniju postaju arhitekti Europe. Isto tako, arhitekti Europe imaju pravo doći u Hrvatsku i projektirati i raditi na našem području. Zato je izuzetno važno da se postavi standard naših arhitektonskih usluga kako bismo ujednačili kvalitetu svih onih koji rade na našem tržištu i kako bismo osigurali našim naručiteljima sigurnost, kvalitetu i trajnost građevina koje grade u prostoru. Ovdje govorim ispred Hrvatske komore arhitekata, ali isti je slučaj i sa drugim inženjerima u graditeljstvu. Nama je svima izuzetno važno da se definira standard ispod kojeg jedan arhitekt ili jedan inženjer u tehničkom smislu ne smije ići u smislu izrade projektne dokumentacije, i da se onda nadmećemo temeljem naših arhitektonskih rješenja, temeljem naših inovativnih tehničkih rješenja, a ne da se nadmećemo cijenom naših usluga. Problem javne nabave u Hrvatskoj je da uvijek uzima kao kriterij za odabir ponuditelja najnižu cijenu ponude. Najniža cijena ponude doprinosi do toga da kolege ne mogu isporučiti dokumentaciju neke optimalne kvalitete, već se onda štedi na vremenu koje se utroši na projektnu dokumentaciju, i ti projekti onda kasnije u realizaciji, u izvedbi imaju silne probleme, dodatne troškove za investitora i poskupljuju cijenu gradnje. Nama je interes da se mi arhitekti nadmećemo temeljem naših idejnih arhitektonskih rješenja, da se odabiru najbolja rješenja i onda da se ugovaraju naši poslovi temeljem jedne standardne usluge i standardne i optimalne cijene naših usluga, a ne da se međusobno nadmećemo cijenom. Ovaj dokument koji ste rekli da se mijenja nakon 10 godina, koje promjene donosi? Dakle, bitne promjene su u tome što smo detaljno raspisali sadržaj i opseg usluge koje ovlašteni arhitekt mora isporučiti za određenu razinu razrade projektne dokumentacije.